Наш поезд на весьма свете за имя Твое, дожди кравенство Твое, будь воля Твоя, како на небу, тако и на земли. Круг нас свак дан, дай нам данас, и отпусти нам дуге наши, како и отпуштамо дужницима наши. И не уведи нас до напор, то избави нас од зла. Амин. Hvala Isus i Marija, lijep pozdrav svima koji se danas pratite emisiju Od puti. Danas ćemo na neki drugi način upoznat Međugorje. Yes, Lord, in your best way.
Teško mi je prebivati u tišini. U buci svoje svakodnevnice ne čujem otkucaj vlastitoga srca. Ne čujem šum vjetra. Zaboravio sam čuti pjev ptica. Ti me, Gospodine, uvedi u plodnu tišinu, da čujem Tvoj glas u vlastitome srcu, da prepoznajem Tvoj glas u prirodi oko sebe. Kako je lijepo nebo iznad Međugorja, kako je lijepo kad mjesec jah i zvijezda blista, kako je lijepo kad osjetim te ja, kako je lijepo kad oživim te ja. Znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Biće lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira. Kraljica mira. Ti u Božjim rukama. Gospa kaže, ja sam ovdje se predstavila kao kraljica mira. Poziva vas da molite za mir. Obnovite molitvu vašim obiteljima i primite moj blagoslov. Gospa svako 25. u mjesecu daje poruku za cijeli svijet. Gospa nije ništa novo rekla. Mi sve znademo iz Svetoga pisma, iz crkvene tradicije. Tako kad čujemo za mir, za obraćenje, post i pokoru,
ljubav, praštanje, onda prepoznajemo Sveto pismo. Kad čujemo moliti krunicu, ići na svetu misu, ispovijedati se, čitati Sveto pismo, klanjati se, onda prepoznajemo crkvenu tradiciju. Zašto ljudi često pitaju zašto Gospod toliko govori? Ako ništa novo ne kaže, toliko puta ponavlja. Odgovor je vrlo jednostavan, ako ga mi želimo shvatiti i razumjeti. Marija je majka i svaka majka mora u obitelji ponavljati iste stvari, često puta iste stvari. Vjerovatno da nema toliko sretne majke u svijetu koja je morala samo jedan put ponoviti djeci jednu stvar. Nema majke. Tako je Gospa nama. Ona mora ponavljati da možemo usporediti, to možemo usporediti sa školom ili kućom. U školi djeca dobijaju domaću zadaću, a kod kuće tu zadaću moraju napraviti, moraju izvršiti. Sigurno bi mnogi đaci zaboravili domaću zadaću da nema majke, koja uvijek govori, uči, piši, nemoj zaboraviti. Majka ne daje nama novu zadaću, nego ponavlja da dijete mi zaboravilo zadaću koju već ima. Tako je Gospa nama ovdje. Mi znademo kako treba činiti, kako treba živjeti, ali ona zna da mi to ne činimo. I evo, ostaje s nama toliko vremena, kazuje nam što trebamo činiti. Ali blizina Međugorja utječe svakako na to da ljudi osjećaju taj jedan mir koji se iz Međugorja širi i evo, Čapljina je, možemo reći, jedna posebno ispostava Međugorja jer je i povijesno bila vezana s Međugorjem i Međugorje s Čapljinom. Bili su jedna župa u povijesti, dakle iz jednog središta, a i mnogi frati koji su ovdje djelovali bili su iz Međugorja također i ostavili su lijep pečat, dali su lijep pečat Međugorju. Jedan od njih je Slavko Barbarić koji je ovdje 5-6 godina djelovao kao mladi frata, zatim frat Tomislav Vlašić koji je bio u prvim danima, prvim godinama je župnik u Međugorju, bio je župnik i ovdje, vrlo angažiran je bio oko Međugorja. Fra Stanko Vasilj koji je skladao međugorsku himnu Došli smo ti majko draga i tako jednostavno Međugorje i Čapljina su kao dva ključna hima. Ste lijepo kazali, ali kod izgleda crkve i crkve su si podobne. Pa da, i mnogi kada dođu u Čapljinu kažu, a kao crkva je kao Međugorje. U biti, mogli bismo reći, Međugorska je kao Čapljinska, jer ipak je Čapljinska crkva starija od Međugorske. Čapljinska crkva je izgrađena pred početak Drugog svjetskog rata, pred samim početak Drugog svjetskog rata, ona je puštena, da se tako kažem, blagoslovljena i započete su mise u njoj slaviti svečano, a Međugorska je ipak neki 20 godina nakon toga izgrađena. Tako da Međugorska sliči Čapljinskoj crkvi. Moram vas pitati kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa Bog poziva svakoga. Ono što Isus kaže, mnogi su zvani, malo ih je odazvanih, Sveto pismo nas upravo to uči. Bog je taj koji poziva. Kako? Jednostavno, Božji poziv je jedna tajna, ja bih tako rekao, i jedan zahtjev, jer Bog kad poziva uvijek ima neki plan s čovjekom. Koji je to plan, mi do kraja nikada ne možemo ovdje znati. I ja i dan danas,
postavljam sebi pitanje što sve Bog hoće od mene, kao što je i Sveti Franjo postavljao pitanje: Gospodine, što hoćeš da učinim? Evo, u tom trenutku činim to, ali što još hoćeš od mene da učinim? I tako. Kao što je i Gospod, susrećući se sa anđelom, rekla kako će to biti. Svaki poziv ostavlja niz nepoznanica i pitanja, ali ostavlja onu jednu radost i mir u duši, u srcu. Tako da, evo, što se tiče onoga što proživljavam i doživljavam, mogu reći da me ovaj poziv čini uistinu sretnim i ispunjenim. Da nisam dovoljno, ne znam šta bi bio. Bio bi nešto šta bi bio, ne znam ja, ali ovo je uistinu ono što me ispunjava. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da možda našim gledateljima kažete, vi se vjerovatno sjećate i prvih dana Gospodnjih ukazivanja. Pa da, evo, ja sam rođen, mogu reći slobodno, u blizini Međugorja, ako se to može tako kazati, 50 km od Međugorja, prema granici Republike Hrvatske, dakle mjesto Sovići kod Gruda, blizu Imotskoga. Već se prvi dan, drugi dan praktično čulo za neka događanja u Međugorju, nitko od nas nije ni znao gdje je Međugorje. I rekao se, Gospa se ukazala djeci. Ja se sjećam tada, imao sam 15 godina, tamo sam završio osnovnu školu i planirao sam ići u fratre, već sam osjećao duhovni poziv. Dakle, nije on isključivo vezan ni najmanje uz Međugorje, odluka je već nekako bila donešena, ali je u nama nekako zatreperilo tada, zaigralo srce tada, rekao bih, kad smo čuli Gospa se ukazala u Međugorju. I željeli smo otići, nije bilo ni prijevoza, nitko ne zna ni gdje, ni šta, ni kako. I tako, poneke su žene već krenule, kao što i u evanđeljima imamo prve žene, krenuše prema Isusovu grobu vidjeti što se tamo dogodilo i susrele su što su susrele. Tako su i neke žene iz našega sela pošle u Međugorje pješke, računajući to je tu negdje i ne znajući gdje je. I hodale su, hodale. I uspjeli su doći i kad su se vratile, pripovijedale su, evo ide se uzbrdo, djeca kažu vide Gospu, sve je nekako mistično u tom trenutku izgledalo. I pokojni, sada već pokojni otac, jednog je taksistu ovdje, čovjeka koji je taksirao, zamolio, hajde povezi našu obitelj, platio me koliko već trebalo, jeli, i čovjek nas je odvezao i to je bio naš prvi, moj osobno prvi odlazak u Međugorje, negdje 7 dana nakon početka ukazanja. I išli smo na brdo ukazanja, bilo je to stvarno brdo kao što su i sva Hercegovačka brda, Drača i sve to. Međutim, osjećala se neka radost, neki mir, nešto posebno, ja bih tako rekao. Ljudi su dolazili sa svih strana, moli se. Pogotovo kada imamo u vidu da je to neko vrijeme i komunizma i zabrana i protivljenja vjeri i sumnjičenja i politički nezahvalno i vjerski i neugodno, još više smo osjećali kako je Bog tu s nama, kako Gospa dolazi tu s nekom posebnom ulogom, s posebnom nakanom. Ono što sam prvi put doživio kada sam išao u Međugorje, to svaki put doživim kada odem u Međugorje ili kada prolazim danas kroz Međugorje autom, putom, obvezama i tako dalje, to je jedna blagost u srcu, jedan mir, jedan smiraj koji tu doživljavam i kroz Međugorje prolazeći samo osjećam. I dan danas kada odem, koliko mi obveze dopuštaju i druge neke okolnosti, odem jednostavno tiho, bilo na ovo brdo, bilo na ono brdo, bilo na Križevac, bilo na brdo ukazanja, bilo u, kod crkve, u crkvu ili kod kipa Isusova i tako dalje. I čovjek osjeća jedan mir. Ma gdje god čovjek se moli, ja bih rekao, osjeća mir, ali nekako tu posebno. To je poseban Boži blagoslov. O toliko godina što pratimo ovaj emisiju potpuno Međugorje, uvijek kad gledaš ljude, gužva, nema policajaca,
sve ide lagano, smirno, kao da nas Gospa vodi. Koji su plodovi Međugorja vi kao svećenik vidite? Pa plodovi su Međugorja veliki. Mi ne možemo do kraja sagledati, ja bih tako rekao, od osobnih obraćenja, osobnih iskustava duhovnih koje su mnoge osobe proživjele. A Međugorje je u mnogima pokrenulo i molitvu i osjećaj za Boga, osjećaj za bližnjega. U mnogima je pokrenulo post, klanjanje Isu Presvetom sakramentu, kaže, ispovijedi, jednostavno duhovni život. Ja neću reći, naša obitelj isto tako molila i prije, ali od tada molili smo i više. Molili smo još žarče i kao obitelj, i post, i molitva u obitelji, recimo. Sve su to stvari koje, i znali smo uvijek, ako ima i neki poteškoća života, išlo se i prije, kod očanstva se Gospi usi, na široki brijeg. Dakle, nismo mi počeli vjerovati s Međugorja, ali je Međugorje oplemenilo i ojačalo, snažilo još našu vjeru. Kod mnogih je možda pokrenulo iznova ono što je zamrlo ili nije nikako postalo, pa se rodila klica vjere, ljubavi za Boga. Eto, to je ono što ja Međugorje smatram, kaže neko čudo, hoće li Gospa ostaviti neki znak. Pa Međugorje je znak za sebe. I puno tih malih znakova jesu također, ako će čovjek gledati, veliki znakovi. Evo, sami ste spomenuli da ljudi dolaze toliko u Međugorje, guže su, a nikom ne smije, da nema ni policije, nema ni ovoga, ni onoga da ureduje, a sve funkcionira, sve ide, sve tako lagano teče. I gubi se neka nervoza i napetost koja bi inače postojala. Vidimo u gradovima svakom bibiće, nervozni smo. Čim malo zastoja na cesti, odmah smo spremni reagirati. U Međugorju to promatramo sasvim, doživljavamo sasvim drugačije. Kažem, to su samo neke pojave, ali ono što je uistinu duhovno Međugorje, duhovni plodovi Međugorja su vidljivi na svakom koraku. I molitva obiteljska i osobna još više, i vidimo promjene i u župama, kod časnici koji su dolazili u Međugorje pa se vraćaju u svoja mjesta, su angažiraniji, oduševljeniji, zauzeti i kasnije postaju. Jednostavno, to je po cijelom svijetu. Ja sam susretao i po svijetu dok sam hodio i u Americi tolike centre, tolike ljude koji su oduševljeni, njihova vjera je postala oduševljena. Neću reći da nisu vjerovani, ali sada oduševljena vjerujem. Ono, zanos imaju. To je ono što je potrebno, imati vjernika koji je, neću reći u transu, jednom u zanosu, da je on sretan zbog toga što vjeruje. Ne da mu je to teret, moramo, nego da je sretan zbog toga što je Božji i što može učiniti nešto dobro i za Boga, i za drugoga, i za sebe, da ga to ispunja, da je nakon toga jednostavno radosniji. Eto, to se meni čini posebno jedan plod, onaj tihi plod, lijepi plod Međugorja, kao što je i Isovo uskrsnuće, i kao što je i sve drugo duhovno kad se događa, nije to nešto pompozno, ali ono donosi onu radost. I ta radost i sreća se vidi kroz svih vaš braća Franjevca u Hercegovini. Pa mislim da je radost temeljna kršćanska odlika i trebalo biti svugdje prisutna, kao svakoga. Smrknuta lica mogu često govoriti o nečemu drugom, ne samo nedostatku radosti, pa sve je u Božim rukama. I mi smo u Božim rukama i Bog upravlja svime. Ono što kaže Sveto pismo, prepusti Gospodinu putove svoje i On će sve voditi. Pa ne možemo mi svojom brigom dodati ništa, ni svom životu, ni tuđem životu, ali dobro, ja ne kažem ne treba se brinuti. Međutim, ne treba u toj brizi izgoriti. Jer to izgaranje u brizi treba uroditi radošću, ne nekakvom drugim osjećajima. Ne treba glumiti radost, ne daj Bože. Jer to je, Isus nije tražio glumce, nego one koji će propovijedati i živjeti radosnu vijest. I poziv svih osoba koje su u
za njim krenule, svih duhovnih pogotovo na to svraća pozornost, ali jesu li oni laici ili su klerici, sasvim svejedno, ili redovnici, neredovnici, jednostavno živiti radost. Radost koja dolazi od Boga. Radost koja izma svoj izvor u Bogu. I Međugorje upravo nas vraća na taj izvor radosti. I kako je lijepo kad čovjek osjeti tu radost. Bilo u Međugorju, a onda je nosi dalje sasvim. To ste zove pokazali. Ona u mjesečnim porukama uvijek nešto posebno naglasi o čemu mi mjesečno razmišljamo i molimo. Ona i to postaje nakana naše molitve. Zato su ove mjesečne poruke važne za nas. Zato i možemo usporediti sa školom, sa Gospinom školom. Jedna od poruka koju Gospa nam daje. Na jednu godišnicu kazanja Gospa kaže: Draga djeco, pozivam vas na molitvu. Tko moli, ne treba se bojati budućnosti. Ne zaboravite, ja sam s vama i volim vas. Molite, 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 draga djeco. Vidite, mir je cilj svega. Ali Marija mnogo više govori o molitvi nego o miru. To vam je opet kao u školi. Cilj svakog đaka je položiti ispit. Ali ako ćemo uvijek govoriti kako je teško, kako je profesor strog, nikada nećemo ispit položiti. Ali ako student nikada ne govori o ispitu, marljivo studira, on će uvijek položiti taj ispit. Ovdje upravo molitva je učenje da bi mogao položiti. Molitva postom, ispovjedi, čitanje Svetoga pisma može se sažeti u 4 točke u kojima Gospa govori o molitvi. Prvo, ona traži da uzmemo vremena za molitvu. Ako ne uzmemo vremena za molitvu, ništa se drugo ne može dogoditi. A vi znadete da mi katolici kažemo nemamo vremena. Kad god smo rekli da nemamo vremena, izrekli smo jednu veliku laž. Jer ima vremena. Ima ljudi koji mole, isto im traje dan 24 sata, kao i oni koji ne mole. Dakle, nisu problem sati u danu, nego ljubav. Ako nema ljubavi, nema vremena. Ako ima ljubavi, uvijek se nađe vrijeme za ono ili onoga što volimo. Zato Marija svako drugo po mjesecu moli za nevjernike, da imaju iskustvo Božje ljubavi. Jer kad se dobije problem ljubavi, onda se lako riješi vrijeme. Marija moli s nama. Marija moli za nas. Zato su mnogi dobili iskustvo Božje ljubavi. I zato su mnogi počeli moliti. Ali naravno, ona nas poziva da molimo za nevjernike. Nevjernik nije onaj koji kaže da nema Boga. I onaj koji kaže da vjeruje, a ne moli. Marija u svojim nakanama moli za sve nas. Marija nas poziva na obiteljsku molitvu. Molitvu pojedinca i molitvu u skupini. Treba osobno najprije moliti. To znači, ako nitko na svijetu neće moliti, ti ne trebaš moliti, ja ne trebam moliti. Ako niko u obitelji neće moliti, ti moraš moliti. Ako pojedinac počne moliti, može se osnovati skupina, molitvena grupa.
Znači, i obitelj početi moliti. Znači, ja sam sigurno početi osnivati molitne grupe na koje nas toliko puta Gospod zove, poziva. Molitne grupe u župi, u zajednici. Ali sigurno danas, vjerovatno, je lakše stvoriti molitvenu grupu ili skupinu nego početi moliti u obitelji. Kako se stvara molitvena grupa? Ako se ti odlučiš za molitvu, moraš sigurno pozvati nekoga ko će s tebom moliti krunicu, čitati sveto pismo, razgovarati. Čim dvoje počne moliti, događa se molitvena skupina. U molitvenu skupinu doći će oni koji žele moliti. Zato je lakše osnovati molitvenu grupu. Danas treba osnivati molitvene grupe. Nije dobro da čovjek ostane sam u molitvi. Treba moliti sam, treba naći vremena da se moli u obitelji, ali je vrlo važno da roditelji mole sa djecom. Gospod želi promijeniti razlog, motivaciju naše molitve. Mnogi ljudi mole samo kad njima nešto treba. Onda jedno vrijeme mole, ako Bog dadne, dobro je. Dobro je bilo. Ali ako Bog ne dadne koliko su oni htjeli, i kad su oni htjeli, onda često kažemo, ja sam molio, a ništa se nije dogodilo. Dakle, to je bio sebičan razlog motivacije za molitvu. Ali to nije dostojanstvo nas kršćana. U jednoj porici Gospa kaže, tražite Boga ne prema vašim potrebama, nego prema Božjoj ljubavi. Ako počnemo tražiti Boga zato što nas On ljubi, onda ćemo riješiti problem vremena i molitve. Onda kad budemo tako molili, onda možemo isto tako sve drugo izmoliti. Da se vratimo, da shvatimo, uzmimo jedan primjer. Ako roditelji posjećaju svoju djecu, kad djeci nešto treba, onda se roditelji ne osjećaju dobro. Djeci je potrebna roditeljska ljubav, kao i roditeljima dječja ljubav. Mi previše govorimo da roditelji moraju više ljubiti djecu. A jako malo govorimo da djeca moraju ljubiti roditelje. Ljepše je kad je ova druga situacija. I tako nas Gospa uči, želi i odgaja nas prema odnosu prema Bogu. Jer tražimo Boga jer je on nas otac, jer nas ljubi. Ako zato budemo njemu dolaziti iz ljubavi, on će nam sve dati. Marija traži da molimo srcem. Mnogi ljudi se pitaju, što je to? Pa ako počnemo iz ljubavi moliti, onda je to molitva srcem. Ali ova molitva ima dvije razine. Ima jedna razina ili strana u koju mi možemo odmah učiniti. Na primjer, Gospa me danas poziva da molim srcem. I kaže nam, ja ne znam moliti. Ona će to učiniti prema Gospi jer me ona poziva. Ona se odluči, nađe sveto pismo, stavi križ, molitveni krunicu, ostane vjeran svaki dan u molitvi. Neovisno da li što dobiva, da li sam je rastrešen. Ostaje vjeran u tome da je molitva srcem, jer smo učinili sve ono što smo mogli. A druga strana nije u našoj ruci. Ako mi ostajemo vjerni, onda se i druga strana može dogoditi. To je rast u vjeri, nadi, ljubavi,
miru i duhu molitve. Kad nas neko pita kad će se ovaj svijet otvoriti, ovaj svijet, ti ćeš vjerovatno reći, ne znam kada će se otvoriti. Ali ja sam učinio sve da se jednog dana mogne otvoriti. Pripremao sam zemlju, zalijevao, pratio kad će se otvoriti. I to nije našoj ruci, nije našoj moći. Kad Isus govori o sijaču, sjemenu, onda možemo biti svjesni da je sijač posijao isto sjeme, ali nije jednako raslo i niti će donijeti jednaki rod. Od sjemena ne ovisi, jer poslije ovisi od roda. Tako i naša unutarnja strana molitve srcem. Ako mi učinimo što možemo, onda će se svet biti drugačiji. Gospa kaže, tko moli, ne treba se bojati budućnosti. Ako budemo molili srcem, susretali se s Gospodinom, našim Ocem, onda je nepotrebno se bojati budućnosti. Predat ćemo mu našu prošlost, budućnost, onda ćemo živjeti bez straha. U molitvi svi ćemo imamo straha, želimo se osloboditi straha, ali učim moliti više. I što se onda može dogoditi da pobjedi naše strahove alkoholom, drogom. Zato poziv na molitvu je zbog nas sami. Mi se ponekad ponašamo kao lijeno dijete, koje majka svaki dan mora govoriti, uči. Ona kad počne učiti, ponaša se kao da je to za majku. Ovako nešto Gospa poziva i nas. Nije to zbog Gospe, nego zbog nas sami. Jer majka zna što je nama potrebno. Evo, zato je mnogo razloga da se odlučimo za majku. Zaista, kroz ove godine susrećem ljude koji su poslušali Gospu. U jednoj porici Gospa kaže, činite ovo što vam govorim, nećete se pokajati. U jednoj porici Gospa kaže, draga djeco, ovaj život na zemlji je prolazan kao hodočašće. Pa se trebamo zapitati, što to meni smeta na mom putu prema vječnosti? Marija nas poziva da svakodnevno u molitvi otkrivamo Boga. Da to bude naša radost. Ako se budemo više molili, onda ćemo više otkrivati Boga kao radost. Gospa nas uči. Gospa tri puta ponavlja, molite, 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 draga djeco. Mnogi bi rekazali, ako tako inzistira na molitvi, onda ću ja početi moliti. Jer po postu i pokori se oslobađam od ovisnosti. Tišini, šume povsednjevnoj žizni, nje slišu bijenje mojego srca, nje slišu dunavenje vjetra. Я забыл слышать пение птиц. Ты, Господи, приводи меня в плавную тишину, чтобы я слышал Твой голос в моем сердце, чтобы я спознал Твой голос в тишине природы вокруг меня. Panie, так трудно mi pozostawać w milczeniu. W hałasie codziennego życia nie słyszę uderzenia mego serca. Nie słyszę szumu wiatru. Zapomniałam. Hodočasni, koji dolaze u Međugorje, se radovi i vas posjetio i ovdje u Čapini. Koliko je odaljenost Čapina od Međugorje, pa koliko je utjecaj Međugorja na ukazivanja Međugorja se osjete kod vas u župi Čapina.
Da. Čatina je nekih 15 km udaljenosti od Međugorja. Evo, mi smo na Veliki petak, 13. put zaredom ove godine, hodočastili iz naše crkve, noseći veliki zavjetni križ na križevac. Za neke 3 sata, 3 pol sata hoda, znači dođe se lagana hoda, nije ona prostorno udaljena. Još je ova distanca zračne linije kudi kamo manja, ali povezanost Čapljine i Međugorja je velika. Uistinu velika, ja bih rekao da smo mi pupčanom vrcom povezani, onom duhovnom pupčanom vrcom povezani u svakom pogledu. I kod početka samih ukazanja u Međugorju iz Čapljine je redovito hodočastilo se pješke u to vrijeme. Svake nedjelje bi se organizirano išlo u Međugorje. Ovdje je tada bio župnik Fratomislav Vlašić, koji je isto nakon toga bio i u Međugorju župnik, koji je bio uistinu podnešen međugorskim događanjima i oduševljen svim tim, a imao podio i ovdje molitvenu skupinu koja je isto tako bila vrlo aktivna. I dan danas se ta povezanost Međugorje i Čapljine osjeti u hodočašćima. Naši vjernici svako malo idu u Međugorje i neorganizirano, organizirano, blizu je, sjedne se u auto, ode se na Nis, ode se na istovije, zavjete svoje obavljati. Mnoge su rodbinske, prijateljske, kumovske veze, pa danas i poslovne. Nekada, prije dok je Čapljina bila industrijski dosta jaka, mnogi su iz Međugorja dolazili ovamo i živjeti, i raditi, i nastanili se ovdje u Čapljini. Danas Međugorje u tom ekonomskom smislu isto tako jačalo, pa mnogi iz Čapljine, recimo sigurno preko 500 do 1000 Čapljinaca svaki dan putuje prema Međugorju raditi. Tako da i u tom smislu mnogi ovdje izrađuju neke suvenire, krunice i križove za Međugorje. Ali uz ovaj materijalni, ovaj duhovni je kudikamo jači, intenzivniji taj odnos. Međugorje pozitivno, vrlo pozitivno djeluje na duhovnu sliku kod naših vjernika, to se vidi. Mnogi poste i u kruhu i vodi, moli se krunica i u obiteljima i pojedinačno. Radio postaja Mir Međugorje posebno za naše bolesnike, stare i nemoćne koji su u svojim domovima, koji dan noć su uz radio Međugorje i mole i prate sve emisije i žive s Međugorjem praktično. Tako da, plodovi su Međugorje veliki, a duhovna povezanost Čapljine i Međugorje je vrlo, vrlo velika. Lijepo, lijepo. Vjerovatno treba i napomenuti Slavka Barbarića. Da, Slavko Barbarić je svakako jedna posebna osoba. U Čapljini je djelovao kao mladi svećenik prije događanja u Međugorju i ostavio je vrlo snažan utjecaj, pogotovo što je on i postdiplomski studij imao svoj, ali je ovdje u to vrijeme aktivnosti s mladima mnoge započimao. I duhovne, i kulturne, i športske, i intelektualne, tako da je bio vrlo, vrlo omiljen, prihvaćen, obljubljen kod svoje jednostavnošću koju je uvijek postojao, koju je uvijek posjedovao. I često bi znao organizirati odlaske mladih, Hausner Stille u Austriji, negdje u kuću duhovnosti, pa s njima seminare. Tako da je bio na taj način u to vrijeme dosta angažiran, što nisu baš vlasti gledale onodobne blagonaklono, ni crkvene, ni ove političke, razumljivo. Fraslavko je ostavio velik trag, fra Jozo Vasil isto koji je iz Međugorja, skupa su jedno vrijeme djelovali tu, fra Stanko Vasil, kažem, cijela jedna plejada njih koji su također međugorski brand, da se tako da je prepoznatljivi kada se govori o Međugorju. Bolje ćemo vidjeti ono što nam treba i što nam ne treba. Sjetite se jedne riječi iz Evanđelja.
Gospodine, ja bih htio biti s tobom, ali ako treba trpjeti, raditi, spreman sam. Samo ljubav može čovjeka pokrenuti na ono što Bog traži. Znanje o Bogu nije problem, nego problem je ljubav. Ima danas ljudi koji su postali indiferentni, kojima je svejedno da li Bog postoji ili ne. Oni žive svoj život, ne osvrću se da li postoji. Ima još jedna vrsta nevjernika koji znaju da Bog postoji, znaju što Bog je rekao, koji znaju gdje se Božji spovjedi, ali su praktično nevjernici. Vidjet ćete da svi mi možemo svrstati u tu kategoriju ljudi. Jer mi se bolje znademo što treba činiti nego što činimo. Sigurno da nas nijedan ateist neće izmoliti pljunicu. Možemo biti 100% sigurni. Ali možemo biti sigurni 150% da mnogi katolici danas neće izmoliti pljunicu. Praktično nema razlike. U nedjelju 100% nijedan ateist nije bio na svetoj misi. Ali 150% možemo reći da mnogi katolici nisu otišli na svetu misu. Gospod moli za iskustvo Božje ljubavi. Da počnemo činiti ono što znademo, što trebamo činiti. Svi oni koji su ovdje u Međugorju počeli moliti, ispovijedati se, obraćati se, neka znaju da je to milost koju je Gospa izmolila. Vi ste snaga. Dakle, oni koji su počeli moliti, prihvaćati Gospine poruke, od znanja preći na djela. Nijedan kršćanin koji je ovdje došao nije rekao da nije znao moliti. Ali su mnogi kazali da su počeli moliti, tu je odgovor zašto se Gospod dolazi k nama, zašto se ukazuje. Zašto je ovoliko zajedno s nama? Mnogima smeta što Gospod ne govori svaki dan nešto novo. Mnogi kažu da imamo Bibliju, imamo sakramente, imamo crkvu. Zašto Gospod toliko dugo dolazi? Istina je da imamo crkvu, imamo Bibliju, imamo sakramente, ali je istina da mnoge stvari ne živimo. Zato Gospod dolazi k nama da nam pomogne. Jer mi sve znademo, ne treba nam ništa reći. Nekima smeta što Gospod ponavlja toliko puta, molite, molite, molite. Jedan primjer, kaže jedan prijatelj, ne može to biti Gospa, stalno ponavlja, moli, moli, moli. Marija toliko šuti u evanđelju, a sad toliko govori, ponavlja. Taj čovjek me susretne jedan put i veli mi da ja znam vašu poruku, znam ja vašu poruku. Opet Gospa kaže, molite, molite, molite. Ja sam rekao da ja znam tu poruku, da sam ga pitao, prijatelju, jesi ti počeo moliti? Nije bio siguran u samoga sebe. Rekao sam mu, hvala ti na odgovor, dragi prijatelju. Sada znam zašto Gospod ponavlja. Da sam počeo danas moliti, sigurno Gospa ne bi ponovila poruku, molite, molite, molite. Možda bi nešto novo rekla. Što bi to nešto drugo, a nisi počeo ni ono što je Gospa već rekla. Tako i vi ovdje, ako opet Gospa ponovi, da opet molimo, vi ćete biti odgovorni za to. Nego počnite moliti da ova nakana koja se tiče svakog od nas. Kad Gospa traži da molimo za bolesne, možemo mi reći,
Hvala Bogu, ja sam zdrav. Ali ja ću moliti za bolesne. Kada Gospod traži da molimo za mlade, možete vi reći, pa ja nisam više mlad, ali ja ću moliti za mlade. Kada Gospod traži da molimo za iskustvo Božje ljubavi, nitko ne može reći, ja imam toga dosta, meni to ne treba. To iskustvo Božje ljubavi treba nam cijela vječnost. Nikada ne možemo reći, ja imam dosta. Mi ćemo jedan put shvatiti u raju koliko smo bili daleko od vječnosti. Gospa ne traži samo molitvu. Gospa traži da naš život postane molitva. To znači 24 sata. Sjećam se jedne hodočasnice. Čula je da Gospa traži 3 sata molitve. 3 sata molitvene skupine. To je izgledalo čudno jer i nemoguće da Gospa traži 3 sata molitve dnevno. Rekao sam, Gospođo, žao mi je, vi ste zakasnili. Ne traži više Gospa 3 sata, sad traži 24 sata. I ona kaže, ma dobro, onda bi ja ostao na 3. Vidite kako je majka mudra, učiteljica. Može li naš život biti molitva? Može li Gospa, može, jer Gospa ne može tražiti ono što je nemoguće. I Bog traži od nas što je nemoguće. U cijeloj Bibliji nećete naći zapovijed letite kao ptice. To je za nas nemoguće. Koliko Gospa puta kaže, praštajte, ljubite, budite milosrdni, molite. Isus kaže, neprestano molite, dakle, to je moguće. Gospa ne traži od nas da naš život bude krunica, jer to je nemoguće. Isto, ako učiš, ne možeš moliti krunicu. Ne može biti sveta misa da stalno budem u crkvi. Treba shvatiti ponovo što je molitva. Molitva je ponajprije susret s Bogom, kao u obitelji, na primjer. U obitelji se susreće kroz molitvu. Ako moliš krunicu, susrećeš Isusa. Kad se ispovjedaš, susrećeš Boga koji prašta. Kad si na svetoj misi, susrećemo Boga koji nam daje svoje tijelo za hranu. Kad čitamo sveto pismo, onda susrećemo Boga koji nam govori. Ali kad živimo darove koje nam Bog dao, isto Boga susrećemo. Majčinstvo je dar. Bog stvori dijete, razbija darove i to je susret s Bogom. Sve što radimo može biti susret s Bogom, ali nažalost puno je danas nemira i sebičnosti, oholosti. Sve to može prekinuti taj odnos s Bogom. Gospa ne traži i ne želi da mi reknemo kratku molitvu, pa kasnije cijeli naš dan živimo u duhu svijeta ili od duha svijeta, kao bezbožni nevjernici. Nego da sve pretvori u susret s Bogom. Gospod traži imati ljubavi prema Bogu, onda će se sve drugo nadodati. Vidite, kako smo mi kršćani stvorili odnos s Bogom. Čovjek se mora već u sadašnjosti susreti s Bogom, s njim uspostaviti ispravan odnos. To je za čovjeka sudbonosno. Današnja situacija čovječanstva je alarmantna. Ono hoće samo i neovisno, ne samo protiv Boga i bez njega, ići u budućnost. Pitamo se, ima li ovaj svijet nadu za bolju budućnost?
ima, ali samo pod jednim uvjetom, da se opet životno poveže s Bogom. Gospa nas vodi kroz ove godine, vodi nas ka Isusu, a ovo je naš mir, ovo je naša radost, ovo je naš ljubav. Ako se te stvari ostvare, čovjek će se samo više udaljavati od Boga, više ići u mrak, mržnju, osamljenost. Dragi prijatelji, svoma u molitvi zajedno, zajedno sa majkom, kraljicom mira, molimo za mir u svijetu. Budemo i mi instrumenti u Božjim rukama, njezni apostoli koji će nositi njezne poruke. Ja ću večeras na susretu zajedno sa Gospom preporučiti se vas, sve vaše potrebe, sve vaše nakane, vaše obitelji, vaše župe iz kojih vi dolazite. Zato se i danas i mi bacimo majici u krilo. Nađemo kod nje sigurnost i zaštitu. Nemamo tražiti znakove svijeta u ovom svijetu. Budimo mi jedan živi znak. Znak žive vjere. Isus toliko u evanđelju ponavlja riječi, ne bojte se. Gospa toliko puta i nama ovdje govori i ponavlja iste riječi, ne bojte se. Ne bojte se. Odlučimo se za Boga. U njemu je samo naš jedini i pravi mir. Neka vas Bog sve blagoslovi i mir svima vama. Hvala. Završimo s molitvom Tvojim Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub nas svaki dan, daj nam danas, i otpusti nama dute naše, kako i otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u nakon, koji izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, molju za nas grešni, sada i na čas smrti naše, amen. Slavo Otcu i Sinu i Duhu Svetom, jaše na početku, tako i sada i vaša, i u vijeku vjekova, amen. Kraljice mira i pomirenja, molju za nas. Koliko je odalje Mostar od Međugorja, pa koliko ima utjecaj Međugorje u Mostaru u početku Kvezelen pa do danas? Dakle, Međugorje je počeo 1981. godine. Naš samostan od same se crkve se to jako Međugorje možda 25 km udaljen. Neka vala duhovnosti Međugorja se širio malo pomalo na sve župe u Hercegovini. Tako da nema župe Hercegovine koja nije dotaknuta ili valom pobožnosti ili odlaskom u Međugorje molitvu podršaće. Tako i Mostar. Zahvaljujući, naravno, jer budete tamo gdje naši Franjevci, frat ista je provincija, da su zbog samostana uvijek pomagali dan danas, ali bez obzira, dakle, ima neka solidarnost u našoj provinciji, ne ovisi Međugorje samo oni Franjevci koji su tamo sad imenovali, mi se često mijenjamo, tako da smo svjesni da moramo i iz tog razloga praktično biti solidarni jedni s drugima i pomagati. Tako da, zahvaljujući onima koji su ovdje pomagali, a zatim moram reći da utjecaj na broj mladih ljudi. Osobito je to vidljivo, jer kad se slavi obljetnica u Međugorju, večer prije ko prođe, jel, to je rijeka mladih jel, koji tu noć kod dočasta pre Međugorju. A i često, jel, svake nedelje možemo vidjeti veliki broj ljudi koji odlaze pre Međugorju. Tako da Međugorje ostavlja dobar pečat i u Mostaru. A sada opet je novi val, veliki broj hodočasnika koji dolaze u Međugorje, dođe u Mostar, da, normalno stari most je poznat, jer je stavljen na listu UNESCO pa i to da u ovu propagandu, pa veliki broj hodočasnika, ako ne svi, dođu u Mostar vidjeti
Sad je most, ali na ujedno budete ovdje ta točka blizu, samostan, veliki broj navrati i u samostan, jer slavite svetu misu ili razgledate samostan. Kako se Sveti Franjo borio proti Krivo vjere? Dakle, krivo vjere je uvijek će biti. I vjera i krivo vjere idu zajedno. Međutim, Sveti Franjo misli da je izabrao jedan put, jel, vančenja. I mislim, to je jedini put. Naravno, da mi uvijek imamo u sebi ljudskoga i prirodnoga, da bi nekad možda htjeli na brzinu, nasilu, nekada, jel, se može dogoditi da mi propovjedamo evanđelje na neevanđelski način. To bi isto bilo kao da bi cvijeće čupali da brže raste. Tako nekada možda se nama čini da bi mogli nekim drugim sredstvima. Ipak, jel, ostaje, bez obzira koliko to izgleda sporom, kao što mi su se konak kvasac, jel, izgleda sporo, ali ukvasa. Tako Sveti Franjo izabrao radikalno življenje evanđelja. I to je jedini i možda i novoj evangelizaciji koju se govori. Naravno da su tehnike dobre i ono sve što ljudi spoznaju. Međutim, za nas kršenje, ipak je što Sveti Franjo pozivao svoj brać, živimo evanđelje radikalno. To je jedini, možda, po mojom sudu, pravi način. Bez obzira koliko nama izgledao težak, koliko je izgledao spor, možda nekad bi mi to htjeli brzati da bi bilo išto, ali ne ide. Ipak, jer evanđelj ima svoje zakonitosti koje nisu nekada po našim mjerima, našim ljudskim planovima, ali evanđelj ostaje temeljni jedini put koji Sveti Franjo izabrao. Nama su i gledatelji koji još nisu upoznali Božju riječ. Kako možemo danas svjedočiti za Krista? Pa svjedočiti možemo na razne načine. Evo i ovo što vi radite, i ovo je jedno svjedočenje i tekako danas moćno, rekao bih, dolazi na stolove, u domove svih ljudi preko tehničkih pomagala koja jesi danas. Ja bih se ovdje osvrnuo opet na našu franjevačku duhovnost i na Svetog Franju. Kada je Sveti Franjo rekao svojim fratima, braći, idemo danas propovijedati, pa su šetali, hodali su cijeli dan kroz mjesta, kroz naselja, skakali, pjevali, družili se, baš kao braća živjeli. I kad se vratili u svoje sklonište, veli jedan od braće Franje, pa Franjo ti reče, idemo propovijedati danas, a mi nismo propovijedali nikom ništa. Veli Franjo, da, mi smo cijeli dan propovijedali time što smo svjedočili svoju radost. Time što smo pjevali Bogu, time što smo jednostavno bili braći. Evo, ne trebamo se previše zamarati nekakvim metodama, metodologijama, jednostavno živimo evanđelje. Ljubimo Krista, ljubimo Boga, budimo sretni što postojimo, budimo sretni što nas je Bog stvorio, svaki dan. Budimo sretni što nas Bog voli. I to je jednostavno, budimo sretni da možemo učiniti nešto dobro drugo. Jer, ne zato ja sam dao nešto nekom i sad ja nemam ti 5 eura, 5 maraka, nego sretan sam da sam mogao nekom pomoći. Ako čovjek osjeti tu sreću, život nije matematika. Ima matematike u životu. Život nije računica. Jer, što Sveto pismo kaže, blaženije je davati nego primati. I kad čovjek osjeti to blaženstvo u davanju, ne da mu neko otima. Mi svi kažemo, odbilo mi je toliko od plaće, odbilo mi je toliko, dakle, mi se osjećamo zakinutima. Ali kad čovjek daje osjeca i srca, i bilo da su te male stvari, velike stvari, bilo da su opipljive ili neopipljive, osmijeh, radost, uvijek ljudima znači lijepa riječ, ništa te ne košta, a znači puno. Ja znam, nekada dođeš u obitelji, pa uvijek ono, frate, šta ćeš popiti, čim te možemo počastiti, onda ja stane, ali može, jedan osmijeh. Hvala vam, to je za mene bilo čast, evo, ja sam počašćen vašim osmijehom. Jer to su te male stvari koje život čine uistinu bogate, lijepe. Zato ga možemo mi razvijati metode, donositi metodologije, ali sve to je teoretski dio. Praktični dio, život je vrlo, vrlo konkretan i aktualan i svakodnevan. Ovdje smo imali prošlo ljeto goste i sa Floride,
jedna baletna skupina američka, mladi ljudi, i između ostalog njihova voditeljica je govorila svojoj mami ono što je život. I ona sjeća se kada uvijek riči svoje mame koja zna reći life is too daily. Život je previše svakoga. Treba se ustati, umiti, začešljati, oprati, pomoći drugom da doručak napraviti. Život je svakodnevni i u tom svemu svakodnevno osjetite radost. Ali to može čovjek samo ako ima opet ono vertikalu svoga života, znači povezano s Bogom. Dan mi počinje s Bogom, moj dan će završiti s Bogom. Život mi je počeo s Bogom, a život će završiti s Bogom. Mi smo ovdje putnici, prolaznici, učinimo taj život sebi i drugima ljepši. Veliko puta se mi ne sjećamo što postoji najveći čudovak koje doživimo svaki dan kod svjetljeni se, kad se nam na našim portalima počitavom svijetu podario Krist. Pa tako je, ali Krist se dariva i ono što Sveti Franjo je uvijek prepoznavao Boga i u crkvu tu ptice. I hvali budi gospodine po bratu suncu, po sestrici vodi. Znači sve su Božja stvorenja, Euharistija je kruna svega, vrhunac svega. Ali ako čovjek nije spreman prepoznavati u ovom svakodnevnom, neće onda ni u ovom uzvišenije. I zato Bog je svudje i u ovom ovdje listu i On je to stvorio. Život je u tom listu. Jednostavno, a Bog je život. Jer sve mu daje život. Nije to panteizam, nego je to jednostavno, da, Bog je svudje i na svakom mjestu. To je ono što mi ispovijedamo i vjerujemo i drugima kažemo. Znači, vidjeti i u osmijehu čovjeku, vidjeti u suzi njegovo, prepoznati i tu patnju, ali i Boga koji je na djelu. I u onoj rani koju nosi ranjenik i u onom patnju koju nosi pačenik. Dakle, to su sve, ne treba selektirati život. Isus je postao čovjekom, Bog je postao čovjek. Znači, i smijao se, i patio, i plakao, i radovao, i jeo, i pio, i spavao. Sve su to ono što Sveti Pavlo kaže, ma što god činili, činite na slavu Božju. I ako Svetu misu slavi na slavu Božju, primam pričest na slavu Božju, znači, i čitam Sveto pismo, i slušam Sveto pismo, i pjevam, sve to činimo na slavu Božju. I u tom je, ni previše Bog je ovdje, Bog nije ovdje, u ovom je više, u ovom je manje, na Bogu su. A što reći, dragi prijatelji, lijepo je biti živ, lijepo je biti čovjek, lijepo je biti Božje stvorenje i osjećati Boga u sebi, osjećati Boga u drugima. I samo tako možemo biti ispunjeni. Jer ako ja kažem Bog je u meni, a nije u njemu, ili Bog je u njemu, a nije u meni, malo i u meni i u tebi je Bog. U svakom od nas je Bog, jer On nas je stvorio na sliku svoju. I to je jednostavno ono na što je čovjek pozvan otkrivati i Boga u sebi, a onda će ga prepoznati u drugim. Kako se vidjeli, gledatelji ste svi dobrodošli. Ja bi se Manje srca zahvalio za prijem, za riječi što ste i misli, što ste podelili s našim gledateljima. I neka vam dobri Bog na nebo naplati za sve dobro što radite i učinite za ove ljude. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Bog vas blagoslovi.
I poslovili se budemo sa Mostara, sa Hvalim Isusi Marija. Kako je lijepo nebo iznad Međugorja, kako je lijepo kad mjesec jah i zvijezda blista. Kako je lijepo kad osjetim te ja, kako je lijepo kad oživim te ja. Znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Biće lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kraljica mira, kraljica mira.